Hrvatska udruga sindikata danas je upozorila na težak položaj hrvatskih brodogradilišta i probleme vezane za ugovaranje novih poslova. Vodstvo Hrvatske udruge sindikata s predsjednicima sindikata 3. maja Kraljevice, Viktora Lenca, Uljanika, Brodotrogira i Brodosplita upozorilo na današnjoj konferenciji za novinare kako privatizacija koju je obećala premijerka Jadranka Kosor još uvijek nije obavljena. Privatizacija i restrukturiranje brodogradnje počeli su u rujnu 2009. godine, a do danas, unatoč tri kruga privatizacije, ni jedno brodogradilište nije dobilo novog vlasnika. Jedna karakteristika Brodosplita u odnosu na druga brodogradilišta u ovom trenutku je to da je nama odobreno ugovaranje brodova i naš program restrukturiranje prihvaćen. Mi smo nakon toga obavješteni od predsjednika povjerenstva Friganovića da će se sada rad povjerenstva malo intenzivirati kako bi se ta priča privodila kraju, što se nažalost do ovoga trenutka nije dogodila. Po mom mišljenju, a i mišljenju mojih kolega u tom povjerenstvu koji zastupamo sindikalnu stranu, još do dan danas nisu zadovoljeni svi obavezni natječajni uvjeti, a mi smo u međuvremenu dobili dva nacrta kupoprodajnog ugovora koja su u nekim segmentima različiti, znači u drugoj varijanti nacrta kupoprodajnog ugovora pokazala se određena fleksibilnost kako bi se taj posao priveo kraju, međutim ne zadovoljavaju opet se oni obavezni natječajni uvjeti. Kako će se dalje stvar razvijati, ja sad u ovom trenutku ne znam. Bez novih ugovora brodogradilišta će propasti bez obzira na ulazak Hrvatske u Europsku uniju, jer na ugovaranje novih poslova radnici nemaju posla. Sadašnja neodrživa situacija mora se nekako riješiti, pa makar država sama provodila restrukturiranje. Sindikati traže da se krene sa obećanim ugovorima za specijalnu, kao i obećane ugovore s Jadrolinijom u Brodosplitu. U protivnom će se na svoj način izboriti za svoja prava.